Mi se nećemo osvrtati na negledljiv igrokas lošeg redatelja s narušenim i na biflanim replikama glumaca, Bosilja i Budimo grad, jer je od početka bilo jasno da tim ljudima nije stalo do vladavine najsposobnijih, nego do postavljanja najpodobnijih, izjavio između ostalog na konferenciji za medije bivši varoženski gradonačelnik, sad gradski vijećnik Ivan Čehok. Istaknuo je također kako se u proteklih pet mjeseci ništa nije radilo ni razvijalo nema jednog novog dječjeg igrališta, nemate 200 ili 300 metara vodovoda novoga, nemate novih 500 metara asfalta za nogostup za biciklističku stazu ili za sanaciju u bilo koje ulice u gradu Varaždinu. Dakle, apsolutno nijedna ulica nije sanirana. Nemate novo raskrižje, odgađa se ili se zateže ili oteže sa europskim projektima. Primjerice evo sortirnica ponovno se pomiču rokovi, reciklažno dvorište, koliko znamo nije ni počelo. Znači, to su sve europske projekti koje smo ostavili. Danas spominjem da nemate ni jedan novi drvoret, da nemate ulaganja u vrtić novi ili nešto tako. Dakle, sve su to neke najave, međutim do sada se ova četiri mjeseca jer je bila dobra građevinska sezona moglo puno toga napraviti. Kako će na sljedećoj sjednici jedna od točaka dnevnog reda biti rebalans proračuna? Nezavisna lista Ivana Čehoka postavila je svoje uvjete podrške proračunu. Jedna od njih su i hitne subvencije za obrtnike i poduzetnike, veće naknade za osobne asistente, nastavak ulaganja u oborinsku odvodnju po gradu i sanaciju prometnica, kao i korištenje sredstava iz obveznica koje stoje na računu i koje će inflacija pojesti. Zahtijevati ćemo da se stave odmah dječje božićnice i da one budu veće nego prije. Dakle djeca su snosila najviše teret lockdowna i treba djeci e, pomoći, osnovito predškolskoj i osnovnoškolskoj djeci. Ima novaca, dakle može se izdvojiti 150 kuna zahtijevati ćemo također da se više izdvoji za božićnice umirovljenicima nema nikakve, nema više nikakve zapreke da se sada ne izdvoji i za one koji imaju 2,5 tisuća kuna mirovinu, dakle da se taj cenzus digne. I smatramo da je to sad moguće napraviti jer novaca na računu ima i umirovljenici su podnosili veliki teret ove krize. Isto tako smatramo da upravo zbog toga što se sad ponovno pokreće školski sport, smatramo da grad treba odmah izdvojiti novac za subvenciju klubskih članarina. Dakle, nema potrebe da roditelji koji sad žele djecu potaknuti da se bave športom, plaćaju članarine od 200 i 300 kuna kad grad ima toliko novaca. Dakle, neka grad preuzme plaćanje klubskih članarina, to će biti veliki poticaj i roditeljima, ali će biti poticaj da djeca što je moguće više se bave sportom. Gradski vijećnik Mario Lešina upozorio je da poduzetnički fond iz kojeg je lani isplaćeno gotovo 5 milijuna kuna ove godine više ne funkcionira te da nema izravnih subvencija poduzetnicima i obrtnicima. Ali ono što je već postalo zabrinjavajuće je ta antipoduzetnička klima koja vlada u gradu, gdje se dovodi u pitanje natječaj i poslovi koje je netko dobio putem javne nabave, tako što je prošlo su proceduru. Pa se isto tako neke poduzetnike optužuje da su išli sa dumping cijenama, što je isto jedan žestoki prekršaj, do toga da eto danas se pokušava, odnosno govore ljudi da treba staviti u statut grada, da nitko ko bi potencijalno mogao biti u sukobu interesa, ne bi smio biti u gradskom vijeću. Drugim riječima, vi da biste se u gradu u Varaždinu bavili politikom, morate biti vucibatina, ne raditi ništa cijeli život, nemat ništa, nikakve rezultate, e onda ste vi idealan materijal, zato jer vi ne možete doći u sukob interesa na taj način.